njegova? Odričem. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božije? Odričem. Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričem. Odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? Odričem. Vjerujete li u Boga, Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općistvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. To je vjera naša, to je vjera crkve, njoj se dičimo, nju ispovedamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Hoćete li da Filip primi krst u vjeri crkve, što je sad svi zajedno ispovedismo? Hoćete. Filipe, ja te krstim u ime Oca i Sina Krista si se krstio, Krista si obukao. Aleluja! Aleluja! Yeah.